Ali na šta konkretno mislite, na koji dio? Pa, zapravo, s jedne strane relativizirao tragediju koja se nije relativizirao, ali u obitelji Zec. S druge strane rekao je da Srebrenica ponovio da nije svako, da nije sve genocid. Za gospodina Pupovca je rekao da je on proračunat, da se prode za sitne novce, da je kod džupog skoliko ubaciš da to dobiješ. Gledajte, činjenica je sasvim sigurno ono čega moramo biti svjesni, da je predsjednik Republike Hrvatske treba biti korektiv u društvu. To je nešto što sam od početka zastupao prilikom one situacije kad sam ga predložio za predsjednika Republike Hrvatske. Dakle, to nam je bio cilj, da predsjednik Zoran Milanović bude korektiv u društvu, što svakako ne znači da definitivno nije dobro u hrvatskom prostoru nametati svađalačku retoriku, jer predsjednik treba djelovati i kao određena stabilnost, odnosno predsjednik mora svojim pojavom i ponašanjem de facto u hrvatskoj javnosti upozoravati na stvari, ali na način da svojim primjerom jednostavno pokaže kako određene stvari može raditi se, kako se određene stvari mogu raditi drugačije. Što se tiče, ja mislim da osobno, znači to je moj osoban stav, da dojam svađe u javnom prostoru, pogotovo kad su tragedije u pitanju, kad je Srebrenica u pitanju, kad su u pitanju važni datumi iz hrvatske povijesti, kad je u pitanju smrt, to jest tragično ubojstvo obitelji Zec, da to jednostavno nije dobro i da tu nema osobe koja je sretna da se, da bilo tko, bez obzira tko to bio, na tome bilo kakve političke poene pokušava steći i dobiti. Genocid je genocid, u Srebrenici je izvršen jedan od najvećih genocida u 20. stoljeću, to je nešto čega svi trebamo biti svjesni, a svake godine obilježavamo ovdje i u Hrvatskom saboru, ali i u javnom prostoru, ja sam to stalno radio i pod patronatom islamske zajednice u Hrvatskoj, taj nesretni događaj, kao što se Hrvatska sjeća sa posebnim pijetetom žrtava Vukovara, tako se i Bosna i Hercegovina, ali i zemlje u okruženju koje su bile direktno pogođene ratom sjećaju žrtava Srebrenice, koji je jedan monstruozan, neljudski događaj koji definitivno zaslužuje poseban pijetet, poštovanje u svakoj prilici. Dakle, ne slažete se sa predsjednikom Zoranom Milanovićem? Gledajte, ne možemo stvari izvlačiti iz konteksta. Ja bih volio kada bi u hrvatskom javnom prostoru u političkoj raspravi između važnih aktera, a to su prije svega predsjednik Republike i predsjednik Vlade, bilo malo više uvažavanja i međusobnog poštovanja i jedne drugačije retorike. Mislim da svađa u javnom prostoru nije dobro za nikog. Ovako retoriku slušamo sad već jako dugo i vidimo da je to sad prešlo i na žrtve rata. Jeste li sad počeli ili što ste da podržali za predsjednika? Ne, apsolutno stojim iza svoje odluke. Mislim da je on korektiv u društvu, ima jedan osoban stil. Ono što mi se čini u ovom trenutku, čini mi se da ova svađa koja se trenutno događa između Milanovića i Banožića zapravo odgovara Plenkoviću, jer on sa strane po principu ne bi se štelo mešati trlja ruke, dok jednostavno trpi sustav obrane. Nije dobro da je sustav obrane i nacionalne sigurnosti izložen na ovaj način, da je predmet bilo kakvih političkih prepucavanja, predmet svađe, a kad smo kod sustava obrane, onda građani itekako imaju pravo znati i zahtijevati odgovore na neka pitanja. Jedno od tih pitanja, sasvim sigurno je, zašto je cijena borbenih aviona u zadnjih nekoliko tjedana narasla za nekoliko stotina milijuna. I upravo zbog toga naš zastupnik iz kluba socijaldemokrata, koji je ujedno i predsjednik odbora za obranu, sazvao je redovnu sjednicu odbora, upravo, mislim da se to događa sutra, upravo kako bi doznao odgovore na to pitanje. Dakle, zašto, zbog kojeg razloga i koliko će građani Republike Hrvatske više platiti avione. Nitko nema ništa protiv aviona, mislim da smo to jasno i rekli, zastupali smo taj stav i u prošlom mandatu da hrvatski zračni prostor treba zaštitu kako ne bi plaćali usluge druge vojske i aviona koji pripadaju nekoj drugoj vojsci susjednih zemalja, ali građani Republike Hrvatske zaslužuju koliko to košta, zaslužuju znati koliko to košta i ako je eventualno pretplaćeno, zašto je pretplaćeno. Na koji način je